Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Na zahtev mnogobrojnih gledatelja bujice iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i cijelog svijeta gdje nas Hrvati gledaju, odlučio sam u znak protesta napraviti jednu posve otvorenu emisiju o hrvatskom nogometnom reprezentativcu, kapetanu Dinama i istinskoj legendi Josipu Đovo Šimuniću. Tim povodom i povodom skandalozne odluke arbitražnog suda u Lozani večeras u Bujici razgovaramo sa dva gosta. S nama u studiju Bujice je general Hosa Ante Prkačin. Gospodine Prkačin, dobra vam večer. I vama dobro večer. E, gospodin Prkačin će nam nešto više reći e, u onom ideološkom smislu o tome što zapravo znači taj pozdrav za dom spremni i koje je po njegovoj procjeni sve A smo li se ja zahvaliti prvo? Da, da, možete. Možda vas gosti kažu hvala što ste me zvali, ali ja se istinski zahvaljujem. Gostao sam puno puta, na puno mjesta, puno tema, ali ova tema i, i ovaj događaj me jako zanimaju i sretan sam ovo komentirati, sudjelovati u ovoj emisiji. Hvala vam što ste došli. S nama je i bivši dopredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, ugledni odjetnik, gospodin Ivan Brleković. Gospodine Brleković, dobra večer i vama. Dobra večer, hvala na pozivu. Gospodin Brleković je inače poznat po tome, a to naravno drugi novinari ne znaju, da je sudjelovao u točno sedam sporova pred istim sportskim arbitražnim sudom i zamislite molim vas brleković je dobio čak šest od tih sedam sporova ali da sad ne reklamiramo njegov odvjetnički ured idemo mi fino na prilog kolegice karmele bebek Iskrena proslava pobjede nad Islandom, kapetana Dinama i jednog od stupova hrvatske nogometne reprezentacije Đoa Šimunića na kraju je koštala odlaska u Brazil. I dan danas se divim tom čovjeku koji je ostao sam. Svi smo ga izdali. Nogometni savez, političke stranke, naša vlast, ratne udruge. Svi smo izdali čovjeka koji je samo rekao ono što smo svi mislili. Unatoč žalbi Šimunićevih odvjetnika i posve solidnoj pravnoj argumentaciji, sportski arbitražni sud u Lozani ipak je potvrdio kaznu FIFA od 10 utakmica suspenzije zbog čega bi karijera ponosnog Joa sada mogla i završiti. Te odluke tih komisija i arbitražnih sudova samo su rezultat onoga kako se mi odnosimo prema i svoje povijesti, prema sebi sajman, prema svoje sadršt, prema svoje budućnosti i u tom pravcu smatram da je Joe Šimunić samo ispao kao jedan simbol jedne situacije do koje mora doći prije ili poslije. Kad jedan borac na nogometnom terenu, kad jedan čovjek koji daje sve tamo gdje se on bori, a to je nogometni teren, kaže u zanosu pobjede, a zašto ne bi? Kaže za dom, nego za što, nego za dom. Odgovara masa ljudi spremni, a on biva kažnjen kako ne bi nitko bio kažnjen osim Hrvata. Slučaj Šimunić je završio pomom sudu očekivanim epilogom i to iz razloga što je stvorena jedna vrsta atmosfere linča tjeralice protiv Šimunića u određenim medijima a i same činjenice da su kao eksperti fifinoga sudišta zapravo nastupili određeni povijesničar ili takozvani stručnjaci koji su inače poznati po ideološkom sektaštvu i argumentaciji same presude, čini mi se, navode i se određena literatura u drugom svjetskom ratu koja predstavlja objektivno jednu vrstu prom, protuhrvatske promidžbe a ne ozbiljne historiografske literature. U Fifi su toliko rigorozni da su čak Šimuniću zabranili i odlazak na stadione na kojima će u Brazilu igrati naša nogometna reprezentacija. Pristup utakmici, pristup terenu, šta je on atentator, šta je al qaida Što je on da ne smije doći blizu terena kao da je pobio ko zna koliko ljudi? Ja sam siguran da gospodin Šimunić nije imao ni zle, ni nečasne, namjere da je nastupio u domoljubnom zanosu. Taj pozdrav je zapravo benigna, posve benigna stvar i ne predstavlja ništa fašističko. U slučaju Šimunić zapravo nisu ključne konotacije pozdrava za dom spremni, nego je to jedan od odličnih primjera društvenoga licemjerja, višestrukih dvostrukih kriterija gdje s jedne strane se demonizira i traži inkvizitorski obračun sa svima onima koji posežu za simbolikom ustaškoga pokreta i nezavisne države Hrvatske. A s druge strane, isti ti svakodnevno u hrvatskom javnom životu oživljavaju jugoslavensku komunističku ikonografiju, bez obzira na njezinu hipoteku zločina i bez obzira kako se to, kako to oživljavanje, te ikonografije doživljavaju žrtve komunističke vladavine. Najveći dio hrvatske javnosti, i ne samo one nogometne, čvrsto je stao uz Šimunića. Među prvima je to učinio general Hosa Ante Prkačin, koji dobro razumije što je Šimunić htio reći u Maksimiru. Kad to kaže Joe Šimunić, onda to držim, odrazom i izrazom hrvatskog prkosa i hrvatskog ponosa. Dom, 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 Australski Hrvati u nekim segmentima znaju bolje nacionalnu povijest specijalno od 1941. do 1945. nego što je mi znamo ovdje. O samome pozdravu za dom spremni svoje mišljenje ima i nekadašnji hrvatski ministar unutarnjih poslova. Taj pozdrav govori sam za sebe dom, domovina. Biti spreman, znači braniti ga u slučaju opasnosti, biti vezan uz njega kao što čovjek može i mora biti vezan u svoju domovinu, onaj ko to osjeća, ko to ima u srcu i duši, ta će lako razumjeti da za dom spremni, znači spreman sam braniti domovinu, a pokazati to mi smo, nažalost ili na sreću, kako to što Hrvati imali prilike kroz svoju povijest, pokazati to tisuće puta. Zanimljivo je da je uspored do sjećanjem suda u Švicarskoj u Splitu otvoren spomenik devetoj bojni Hosa, vitez Rafael Boban, čiji je ratni pozdrav glasio za dom spremni. Na otkrivanju tog spomenika bio je i Anto Đapić. Ispada da su Josh Imuni dobar da najbolje godine svoje karijere životne daje u borbi za promociju i ugled Hrvatske igrajući nogomet. Dob, nije loše kada i pogine 5, 46 dragovoljaca samo sa područja Splitske županije u obrani Hrvatske sa pozdravom da dom spremni, ali kada se to želi poštivati i cijeniti i nikoga time ne vrijeđati, onda izlaze iz rupa razni Pusići, Teršelići, Jovanovići i da ih redom sad ovoga ne nabrajam i vrijeđaju sve nas zajedno, mi ćemo tome treba stati na kraj. Mi možemo, hoćemo i moramo biti za dom spremni. I kome gotovo smeta, taj ne razumije što je to hrvatski narod i što je obrana hrvatske države. Na otkrivanju spomenika u Splitu bili su i predstavnici aktualne vlasti, a među njima i socijaldemokratski gradonačelnik Ivo Baldasar, koji ne vidi ništa sporno u cijelom događaju. Ja mislim da svima služi na čast da se sjetimo svih oni koji su poginjali, koji su dali sve što su mogli dati za, za Hrvatsku državu, za Republiku Hrvatsku i ovome ratu i oni prošlih ratovima Gradonačenik Splita razapet medijski, zbog toga što je nadočio jednom velodajno skupu u kome se grad Split odužio 46. svojih branitelja koji su dali živo za Hrvatsku sa potravom za dom spremni. Australski premijer Tony Abbott ove godine čak čestitao dan NDH, 10. travnja svim Hrvatima u Australiji, ali i u Hrvatskoj. A bot dolazi iz redova liberala i nije pripadnik nikakve krajne desnice, baš kao ni Đo Šimunić, koji sigurno nije rasist, a u Hrvatskoj je došao iz Australije. Svaka vam čast, u Pa evo, ne znam odakle krenuti, ali neki kažu, gospodine Brleković, da je ovo jedna od zapravo najdrastičnijih kazni sportskog arbitražnog suda izrečenih ikada nekom sportašu, e, odnosno nogometašu. E, kao što ste rekli u uvodu, ja sam do sada imao sedam sporova na tom najvišem svjetskom arbitražnom sportskom sudu koje je jedna od najprestižnijih svjetskih e, pravosudnih institucija. E, e, pročitao sam stotine preko tisuću presuda pravo toga suda. I ovo je doista drakonska kazna i dosad jedna od najteže izrečenih za ovaj izgovorenu, izgovorenu riječ. Naime, čak je tu na neki način sud da bi bio zloban, oni se nisu poslužili varijantom a a to je izricanje vremenske kazne od nekoliko mjeseci, nego su a, a, našem Joe Šimuniću izrekli zabranu igranja od deset utakmica za reprezentaciju. To znači da ta, to može kad reprezentacija ne bi igrala, može trajiti tri godine. Pored toga novčana kazna od 30.000 švicarskih franaka i pored toga što je po meni eklatantno kršenje ljudskih prava, opće mu je zabranjen pristup kao čovjeku na a svjetsko prvenstvo u, u Brazilu. Kao da. da je terorist, kao što kaže Vekić u prilogu. Da. Kao da je, doslovce, kao da je ovoga doista neki, neki, ovaj, fašist par excellence, elementarna opasnost za svoju okolinu i za ljude oko sebe. Dakle, čovjek je ovom presudom ne kažnjen nego, poni, nego ponižen ali ovaj treba odmah reći da e, mnogi nisu toga svjesni ali ovom presudom smo svi mi kažnjeni i poniženi e, slažete li se s time da smo svi mi slažem ka... e, Zašto? Jedan, jedan dio nas je došao na svoje onaj dio čiji su očevi i djedovi a ima ih par još živih ustali četrdeset godine kao sluge kominterne staljina i moskve rušiti svoju državu stvarati jednu drugu državu nažalost njima je to pošlo za ruku. oni su stvorili jugoslaviju tu jugo, ta jugoslavija je trajala koliko je trajala bila je onakva kakva je bila to mi svi znamo kakva je bila da je čemu valjala da je za nas hrvate valjala mi je ne bismo rušili dakle ta država koju su nam donijeli uz pomoć međunarodne zajednice a koju smo mi ginući Srušili da bi stvorili Hrvatsku državu. Dakle, protagonisti toga su danas na svome. Zašto? 1991. i dva godine se šutjelo onome što se događa. Bili smo pod dojmom e, srpske agresije i da su Srbi ušli, pregazili Hrvatsku. Oni bi prvo potamanili nas, hrvatske državotvorce, a nakon toga potukli i hrvatske lijevičare ili hrvatske jugoslavene i tako dalje svi prošli isto, e onda smo mi bi u jednom trenutku bili jedinstveni i jedno. Međutim, danas se stvar bitno promijenila, danas se oni bore i nažalost izborili su se za bolju prošlost svoju i za bolju prošlost svojih predaka. Jer oni koji su nosili kapu sa tri roga i borili se protiv Boga i oni koji su se dičili Titovom izjevom da će prije Šava poteć užvodno, nego će Hrvati dobiti državu. Danas su oni došli na svoje, danas su oni elitni Hrvati, oni su ne fašisti, a mi smo fašisti. I vrijednost ovog događaja, ovog uzvika Joa Šimunića je u sljedećem. A mislim da je to razlog zbog čega je on i postupio kako je postupio. Pa nije to jedna pijandura koja je izašla iz Birtije. Nije to jedan našmarkani narkoman. Nije to jedan bolesnik koji, koji je probao napraviti 57 stvari u životu, pa mu ništa nije prošlo. Nego je to čovjek koji je sretan, koji je euforično sretan jer je postigao, jer je dio ekipe koja je ostvarila povijesnu stvar. Dobila zadnju utakmicu i ide na svjetsko prvenstvo. On je sretan, on je pri zdravoj pameti, ali duh hrvatski, duh poštenja. Ovo je borba za hrvatsko poštenje. Duh poštenja njega tjera da uzvikne ono što je uzvikno. Nije Još Imunić glup i niko glup. Nije ono, ono branjenje. To je za dom spremni Ako nisi spreman za dom, nisi spreman. Ostavimo mi to. Tim, uh, uh, tim su se pozdravom služili i fašisti. Oni se tim poslužili. Međutim, jesmo li mi... tko od nas Hrvata bio fašist? jel to bio onaj koji je četrdeset godine sad dakle kad fašistička horda ulazi u jugoslaviju a to, to se dogodilo šestčetiri četrdeset godine tada ovi današnji antifašisti pošto je njihov veliki gazda visarionović stalin tad bio u ljubavi sa hitlerom i taj, taj e, stalin je dakle izbacio jugoslavensko veleposlanstvo iz Moskve čim je hitlerova soldateska ušla u hrvatsku Dakle, čeka se i miruje se ništa oni protiv Hitlera nemaju. Tek kad Hitler napada Sovjetski savez, oni reagiraju kao sluge Kominterne, kao sluge Moskve, idu na svoj narod, idu na svoju državu. 10. travnja je stvorena država koja je imala nedostataka koliko god hoćete. Ali ajmo objektivno porazgova, porazgovarati i o tome, a hajdemo poslije doći zbog, do toga zbog čega su Hrvati u tom trenutku primijenili pozdrav za dom spremni. Ok, e, gospodine Brlekoviću, e, zanimljivo je što se tiče samog suda dakle, u Lozani. E, već sam najavio, vi ste dobili nekak presuda, možete možda pokazati našim gledateljima. E, dobili ste čak i presudu u sporu protiv suca Hendrika Kestlera, koji je bio naj najglasniji u uh, kojim zapravo sudio Henrik Kessler, uh, a on je bio najglasniji protiv Šimunića, kako čujemo. Pa možda evo da naši gledatelji malo im približimo. Ovako izgleda, uh, izgleda jedna presuda uh, arbitražnog suda uh, uh, u Lozani. A ovdje, evo, na prvoj stranici se vidi da je gospodin uh, uh, Henrik Kessler bio predsjednik vijeća u tom jednom postupku kojeg sam ja vodio i u jednom drugom postupku gdje je isto tako bio predsjednik vijeća. Tako da ovaj ja i toga gospodina jako dobro uh, poznajem na ova dva postupka nas dvojica smo se otprilike nadmudrivali oko 9 sati ukupno. Moram reći da je to jedan uh, odličan pravnik koji ovaj uh, poznaje poznaje svoj posao, da je vrlo seriozan, vrlo detaljan. E, da se voli na neki način malo isticati, da je malo narcisoidan. Međutim, evo, ovi moji, ja nisam neki čudotvorac, ali ove moje dvije pobjede e, govore da se ipak s njim može. E, dakle, e, ovaj, mi još uvijek, ja sam i danas gledao na web stranici kasa još uvijek nije obrazloženje presude objavljeno tako da teško možemo ovoga, eh, znati kako se je postavila Šimunićeva obrana. Mislite da su možda mogli biti efikasni da su možda imali absolutno. mogli imati bolju logistiku hrvatskog mnogometnih saveza? Apsolutno. Gledajte, ja, ja znam da je kolega Prtenjača a, zaista učinio sve da pomogne Šimuniću, međutim, nije dovoljno samo imati volju i želju. Tu je potrebno jedno veliko znanje i jedno veliko iskustvo. Ne znam da li on ima kakvog iskustva na ovim sporovima. I s druge strane, ono što je žalosno, mislim da je prepušten sam sebi. Osim, uh, osim od pomoći koje je u Hrvatskoj imao određenih ljudi, kao što je ovaj uh, naš povjesničar uh, koji je uh, ovaj, pomagao uh, oko pripremanja obrane, ali je tužno i žalozno da se Hrvatski nogometni savez, odnosno njegovi čelnici, da su se ovako kukavički postavili ovoga u, tome, uh, u tome postupku, da se zapravo lili krokodilske suze, Uh, uh, i da su se na neki način priključili onoj općoj i posve mašnih histeriji koja je u hrvatskim medijima zavladala ovaj, nakon te utakmice. Kad je Joe uh, Šimunić naprosto pribijan na, na, na križ uh, i na stup srama, i uh, moram reći ovdje ja nisam u nekim posebno dobrim odnosima sa gospodinom Zdravkom Mamićem, ali mi se čini da je u pravu kada kaže da naše javno mijenje, barem što se sporta tiče, dobrim dijelom formiraju uh, novinari djeca jugonostalgičara, jugooficira, uh, bivših kosovaca i udbaša, jer uh, stvoriti takvu histeriju protiv čovjeka koji je odigrao 105 utakmica za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, koji nikad nije uh, eksces nije napravio, koji je bio uzor i primjer desecima i tisućama uh, uh, mladih ljudi, to zaista je ovoga svojstveno samo našoj društvenoj zbili i samo ovaj a, hrvatskoj stvarnosti. I u takvim uvjetima i okolnostima nije čudo onda da ga je FIFA ovako kao prvostupanski organ, da ga je FIFA ovako drastično ovoga kaznila i naprosto je nepojmljivo i nesvatljivo da Hrvatski nogometni savez nije reagirao i pojačao, a, pojačao a, ovaj odvjetnički time Joa Šimunića kad su znali da je glavni svjedok, odnosno na strani tužitelja, je taj obskurni povjesničar Beri Litići, veliko srbin koji predaje povijest na nekom drugorazrednom koleđu u Americi koji je član društva član društva obrane slobodana miloševića i njegova glavna teza ovo, ovo, ovo hrvatska javnost treba znati njegova glavna teza u ovom procesu protiv šimunića je bila a da su hrvati za vrijeme ndh bili manjina na teritoriju hrvatske ali su onda za vrijeme E, e, NDH pobili e, između 800 i milion e, e, Srba i još nekoliko milijuna e, židova i ovih cigana i onda su zahvaljujući tome dakle na, na genocidu su Hrvati postali većinsko stanovništvo. Znači potpuni diletant što Di, se tiče to je diletant, to je zlobno, to je, to je pokvareno, to je ali, ali i, u, i u tim i takvim uvjetima on se je mogao šepuriti gore na, na FIFA i pričati takve neboloze i gluposti a nije mu imao ko, ko kontrirati osim e, kolege Prtinjače koji je, koliko ko imam ja informacije, naprosto bio o, prepušten e, sam sebi. E, gospodine Prkačin, e, kako biste vi kontrirali takvim povjesničarima, a imali su e, asistenciju, nažalost, i nekih povjesničara iz Zagreba, iz Hrvatske, iz Rijeke, e, sa nekih fakulteta, koji zapravo dijele mišljenje onih koji misle da je e, Još Imunić postupio e, loše. Da je istina o Hrvatskoj 41-45. Prvo ovdje vrijednovana onako kako je to stvarno bilo i da je prikazana međunarodnoj zajednici onda još šimunić ne bi imao nikakvog problema da se obrani međutim da je to tako jo šimunić nikada ne bi pozdravljao za dom spremni pa jo šimunić se na taj još šimunić jednostavno bistri od devedeset devet posto nas koji ne, jedni ga vole drugi ga ne vole a malo evo ja sebi utvaram da ga možda malo i razumijem pa to, to, to je, to, je, bio pozdrav hrvatskim vitezovima koji su bili jednako čestiti i vrijedni kao Joe Šimunić, kao Zvone Boban, kao još neki veliki Hrvati, a poslije ću reći zašto Zvone Boban, ne zato što je dobro udaro Felše, ovo ono bio je on sjajan. Ali zbog onoga, zbog onoga nasrtaja na policajca, milicajca. dakle, da, mili, pardon, milicajca. Dakle, da je stanje u Hrvatskoj prikazano međunarodnoj zajednici kako treba i da je ono ovdje vrijednovano kako treba, uvjeren sam da nikada Još Šimulić ne bi rekao za dom spremni. Jer Joo Šimulić dobro zna, to su Hrvate u Australiji naučili, da su žandari. Stricu Rafe, Bobana, lomili prste, pa i ratnog zločinca Maksa Luburića stricu i ocu, da su žandari lomili prste. On zna što se događalo kad smo stvorili zajedničku državu. On, znamo im je, ali nažalost na jedno nam uđe, na drugo izađe. Što su nama Srbi napravili kad smo stvorili zajedničku državu? Kad je došla prilika da se stvori Hrvatska država, pa nije Hitler volio Hrvate, nego je Hitler volio Srbe, a to hrvatski povjesničari, hrvatske provenijencije, oni nažalost manje znaju od partizana. Nažalost, manje znaju od partizana. Hitler nije volio nas, Hrvate, nego je volio i cijenio Srbe. Kad su ga Srbi izdali, ovo je najvažnije ovo je bitnije reći nego bilo što, kad su ga Srbi izdali, a kako su ga Srbi izdali? Nakon što je potpisan u Beču jedan godine protokol o pristupanju Jugoslavije paktu, onda mu je taj pakt razvrgnut nakon dva dana u Beogradu. I tada Hitler jedini, nešto Hrvate voli, on jedini daje priliku Hrvate da stvore svoju državu. 1991. godine si bio dječarac. Da je došao Crni, da je došao Sotona, Lucifer, da je došao Dozgor ili Dozdol među nas i da nas je pomogao u borbi sa Srbima, mi bismo tu pomoć prihvatili da stvorimo svoju državu. Dakle, o tome se radi. Hrvati nisu imali izbora, prihvatili su jednu silu zla. Druga je ista takva bila. Recite mi, kako ste ono objašnjavali, gospodine Prkačin, to je naišlo na veliki odjek u javnosti, koja je razlika u tome kad e, Josh Imunić pozdravlja sa za dom spremni i u odnosu na pozdrave nekih drugih koji možda to baš i ne znaju najbolje. Vi ste e, to dobro objasnili u jednoj od emisija, e, pa bi bilo možda zgodno da to i ponovimo jer mnogi se tog e, možda ne sjećaju jer je bilo u jednoj skraćenoj formi unutar priloga. Ja sam počeo to, a sad sam počeo o tome govoriti. Dakle, jos Šimunić dobro zna da je tako pozdravljao Hitler i Mussolini. On to zna, svi to znaju. Međutim, da javnost zna, domaća, a i svjetska, da je, pazi sljedeća stvar, 40. godine Sovjetski savez napada Finsku anektira komad Finske. Ovo je vrlo značajno, znat pa usporediti jedno s drugim. Anektira komad Finske, to je Stalin napravio u dogovoru sa Hitlerom. Kada Njemačka okupira Baltičke zemlje i kada Njemačka napada Sovjetski savez, onda Finci još bolje surađuju sa Hitlerom i sa Nijemcima, nego li smo to činili mi Hrvati. Međutim, pošto su Finci jedinstveni, on nemaju Josipa broza tita, oni nemaju svoje izdajce, partizane, nego su Finci jedinstveni, oni kažu, gospodo, nama je taj Stalin uzeo komad države i mi smo uz Hitlera krenuli vratiti njemu milo za drago. Mi bi Hrvati to lako objasnili da mi nemamo svoje izrode, skotove i izdajice, jer to su sve to su partizani i njihova dječica i njihovi unučići osim onih koji nisu znali kud idu oni koji su mislili kako im je broz, broz lijepo slagao uh, uh, Mussolini vam je doveo pavelića pa će vam pavelić ovo pa će vam pavelić ono i tako dalje znači hrvati iz istre hrvati iz dalmacije hrvati sa otoka koji su prihvatili brozovu uh, koji su prihvatili brozovu prodanu priču propagandu, pa stupili u partizanske redove, ja im skidam kapu, ja ih samo razumijem. Ja ih samo razumijem. Ali Ovi koji su znali kud idu, to su izdajice, izrodi i skotovi i da mi takve nemamo, onda bismo bili u poziciji kao Finska, jer neko Finska je podržala Hitlera još bolje nego li su ga podržali Hrvati, ali su Finci bili jedinstveni, a mi smo imali svoje nacionalne izdajnike, to s partizani. E, a mi na liniji u Zagrebu imamo gospodina Tomislava Marčinka, direktora za odnose s javnošću građanskog nogometnog kluba Dinamo. E, gospodine Marčinko, dobra vam večer. I e, dobro večer i vama. E, recite mi, gospodine Marčinko, kako vi gledate, evo kao e, jedna vrlo važna osoba u Maksimiru na ovo što se dogodilo e, vašem kapetanu, kapetanu Dinama, Joe Šimuniću. Pa ako se mogu pohvaliti, ja sam i povjesničar po struci, pa ću vam to malo šire objasniti. Pa ovo velika a, međunarodna afera s uslikom Joa Šimunića za dom spremni samo je potvrdila koliko smo mi Hrvati razjedinjeni, jadni i kukavni, koliko smo sami sebi najveći neprijatelji. Kao da nikoga nije interesirala, niti interesira istina, bar sudeći po medijima i službenoj politici. A istina je da je za dom spremni bio i ustaški pozdrav i prije i za vrijeme i poslije NDH pozdravljalo se s tim i sličnim pozdravom i kuna je bila i ustaški novac i prije i za vrijeme i poslije ndh i lijepa naša bila je i ustaška himna i prije i za vrijeme i poslije ndh i zagreb je bio i ustaški glavni grad i prije i za vrijeme i poslije ndh i hrvatska je bila i ustaška država i prije i za vrijeme i poslije ndh pa zar ćemo biti toliko jadni kukavni i hukavni, reći da je kuna ustaški novac da je lijepa naša ustaška himna, da je Zagreb ustaški glavni grad i da je sama Hrvatska ustaška država. 50 godina Srbi i domaći izdajnici su nas ubijali u zdrav mozak ustaškom krivnjom. Danas to sami sebi radimo, sami sebe ubijamo i uživamo u vlastitoj nesreći. To nikada nije činio, niti čini ni jedan narod na kugli zemaljskoj. A taj divni čovjek kojeg ste spomenuli, kolosalni nogometaš i velebni domoljub Josh Imunić postao je obilježeni gubitnik samo zahvaljujući nama Hrvatima na našu sramotu koju nikad nećemo moći izbrisati. Recite mi, gospodine Marčinko, zanimljivo je da su Šimunića, upravo ti neki novinari u Hrvatskoj, a onda kasnije i drugdje, optuživali zbog ovog pozdrava za rasizam, a na primjer zvijezda Šalke, a bivši igrač Milana i reprezentativac Gane, Kevin Boateng, je svjedočio u prilog, u prilog Šimuniću kojeg jako dobro poznaje i jako dobro zna da čovjek nema nikakve veze s rasizmom, kao u ostalom i Hrvati nemaju nikakve veze tijekom povijesti pa ni danas sa rasizmom pa ja ću vam reći ja i vaš sugovornik ante Frkačin i ja i Đoš Ivulić imamo da, da se dide na stotine prijatelja Srba i to pripisati bilo kome od nas je stvarno ona najveća moguća sramota i laž. Đoš Ivulić je jedan prekrasan čovjek koji je samo u srcu imao Hrvatsku i njegova ljubav prema Hrvatskoj veća je od kugle zemaljske. E, recite nam u kojoj mjeri, evo još jedno pitanje za vas, je li se možda mogao Hrvatski nogometni savjet malo bolje potruditi u obrani Šimunića, a u krajnjoj liniji je li to mogli, jesu li to mogle učiniti i hrvatske vlasti? Ma naravno da se to očekivalo da svi više napravimo, međutim pokazalo se koliko smo razjedinjeni, koliko nikome nije stalo do istine, koliko smo stvarno uživali u nesreći tog jednog čovjeka. Pa šta očekivati od ove vlasti? Od nje nisam ni očekivao. Od HNS-a sam očekivao naravno više, ali očekivao sam daleko više i od HDZ-a i od svih od stranaka koje bi trebale biti stvarno ono, ono prava suština hrvatskog naroda i, i vođa tog naroda. I Nažal, na, kraju, to sam nije da, I na kraju e, ministar Jovanović prijavio je Šimunića H, Hrvatskom olimpijskom odboru. E, kako vi gledate na tu prijavu? Ma to je samo nastavak njegove antihrvatske politike. Pa čovjek koji u prva tri mjeseca, u prvi sto dana vlasti napadne sve ono što je najhrvatskije u hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Koji napadne Maticu Hrvatsku, Hrvatsku biskupsku konferenciju, koji napadne Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, Hrvatski nogometni savez i najhrvatski nogometni klub, građanski nogometni klub Dinamo, sve govori o sebi. On ne zaslužuje ništa. Nije Jovanović glavni krivac za to. Glavni krivac smo svi mi, Hrvati, koji smo dopustili da se to dogodi. Hvala vam lijepa na javljanju, gospodine Marčinko. Hvala i vama, sretno Evo pa, Kako prekač... bi Jovanović postupio drugčije negoli tako kako je postupio? Kad je nas od Franje, pa, pa Franjo Tuđman je prvi koji nije dao da se stvari raščiste prva ljubav zaborava nema ipak je njegova prva kapa na glavi bila partizanka doduše on je jedan od rijetkih partizana koji se pokajao za svoje partizanstvo jovanovića ja si doveo u poziciju da u skladu sa hrvatskim zakonima i hrvatskim običajima da povuče taj potez ja ne bih uopće jo šimunića branio na, na ovakav način pa čovjek koji igra u obrani koji onako vješto barata loptom i koji barata jezikom. On ima u glavi. On je bio svjestan posljedic, mogućih posljedica Ja sam 99% siguran da je on tog bio svjestan. Ja sam isto tako siguran da se njemu ta, ovo to što je tad učinilo, učinio, da se to njemu vrtjelo u glavi da se on pripremao za to. Postoji jedan političar na koga me, na koga me ovaj postupak Joa Šimunića podsjeća. Političar koga diče i slave, koga ja ne volim ali je povukao u svojoj karijeri nakon niz zala i zločinac je i zlo je. Ali imao je jedan momački potez. Riječ je o Josipu Brozu Titu. Koji je to brozo momački potez? Trebaju ga tužiti, da budem kratak. Trebaju ga tužiti, on piše pismo Đuri Đakoviću i kaže, druže Đuro, ja se neću braniti da nisam i ne znam, nego ću reći, vaš sud ne priznajem, hoću sud partije. Đo Šimunić je znao što mu se sprema, Đo Šimunić je znao da kad se 20 godina u ove hrvatske države, ne Jugoslavije, teše jedno te isto da su partizani dobro unatoč tome da su mrkšić Šljivančan i radić sa titovkama u partizanskim odorema ulazili u vukovar unatoč činjenici da smo mi u odorama kakve su nosili rafo boban i jure francetić branili i stvarali hrvatsku unatoč svemu tome stanje koje mi učimo svoj narod, specijalno mlađe generacije, takvo kakvo je, ko je u stanju sada u roku mjesec dana promijeniti nešto što se preko 20 godina stvara, gotovo nitko. Ja sam uvjeren da je to jo Šimunić znao, on je za mene vitez, on je mislim da sam pronikao da sam shvatio što je u čovjeku proradilo. Svjestan je bio da će posto 99 pasti, da, da, može stradati gore nego što je stradao. Međutim, hrvatsko srce i osjećaj za pravdu i poštenje je proradilo. Rekao je gnjide jedne. Vi ćete meni pljuvati po najvećim hrvatskim vitezovima. E, za dom spremni. E, mene taj za dom spremni uopće ne zanima, ali ako on asocira na Rafu Bobana i na Juru Francitića, onda sam za dom spreman. Ja sam za dom s spreman, apsolutno, ali onda sam spreman i tako pozdrav. E, gospodine Brlekoviću, e, osim e, ovog što se događalo sa Šimunićem, mnoge u Hrvatskoj je brinula jedna najava koja je umeđu vremenu na sreću propala, a to je da su nam skoro zabranili e, e, da igramo u kockastim majicama e, u Brazilu. E, što znate o tome? Pa, pa to, je, to je samo nastavak ove priče o za dom. Šimunić na jednom riječu nije, nije rekao za dom spremni, nego samo za dom. I to moramo reći. A onda je onih 15.000 tisuća gledatelja tamo odgovaralo spremni. To znači da ovaj praktički onda cijeli, prema, barem prema odluci FIFA i KASA, onda svi oni ljudi, svi oni ljudi koji su bili ovoga na stadionu, tih 15.000 tisuća ljudi su zapravo ovaj šovinisti pa pa čak i e, ja sam pročitao sumarno ovoga izvješće kasa o ovoj presudi kaže se ne kaže se da je šimunić fašist ali da je jednim šovinističkim a, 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 izjavama a, uvrije, mogao i uvrijedio je osjećaje a, drugih ljudi koji žive u hrvatskoj ali to znači da se to onda odnosi na sve one i još se kaže zajedno sa publikom sa publikom znači znači ovaj ta ta na neki način ta presuda se proširuje i na one koji su zajedno a, a, sa šimunićem sudjelovali u, u proslavi te pobjede na taj na taj način e, a ovo je sad samo nastavak priče te priče iz, iz ciriha i lozane kad su nas već uspjeli e, e, ovaj, nam, nametnuti taj teret i tu hipoteku da na našim e, utakmicama pa čak i utakmica reprezentacije ima nacionalističkog orgijanja onda na neki način i ovi kockasti dresovi e, asociraju na šahovnicu a šahovnica, znamo isto tako, e, nije nastala, koliko ja nisam povjesničar, ali mislim da je bila prije NDH i poslije NDH. Pa zašto bi onda ti da Hrvati... Prije. Tako je. Pa zašto bi onda ti Hrvati igrali u najljepšim dresovima na svijetu prema općoj ocjeni, kad oni na neki način asociraju ovaj, na šahovnicu. Znači i tu su ali nam sva sred... smještali. Pa naravno da su nam smještali i nije to, pa zna se ko nama smješta. Nama no, prihvatili smješta... ljudi našu priču. Na, je... na, na, Meni na. Europa nije... E, hoću reći, nije taj veliko srpski lobby toliko, a, toliko pametan, ti njihovi e, istaknuti e, eksponendi kao što je, je taj Bari Litić. Oni samo koriste ono što gospodin Prkačin ovdje kaže. Našu rasjedinjenost, našu, našu, našu nezainteresiranost, našu, našu apatiju i naš, i ni sam ne znam e, e, koji nam je vrak došao da se, ovoga, da se tako ponašamo prema, prema, samima sebi. I sad zaključno, dakle, malo je falilo da hrvatska nogometna reprezentacija na otvaranju svjetskog prvenstva, kad će nas gledati preko 3 milijarde ljudi, nije morala igrati u onim rezervnim plavim dresovima, a ne u ovim kockastim dresovima po kojima smo poznati u svijetu još iz Francuske. I još jedno pitanje za vas. Neki kažu da je E, ovo što se zbilo zapravo Šimuniću, e, osveta e, za njegov e, briljantan nastup e, na Marakani. E, A, pa i za onaj prekršaj i sve ono što se događalo tamo. Onaj prekršaj je bio taktički prekršaj, prekršaj jednog pametnog i školovanog. Tu ih je naljutio. Međutim, ja, gledajte, možda ja griješim, ali ja mislim da je ova E, ovaj ovaj ovakva odluka fife i ovoliko angažiranje velikosrpskih krugova da šimunić bude kažnjen jedna mala osveta za hašku presudu i za oslobođenje generala gotovine i markača E, tamo su nam htjeli napakirati i proglasiti cijeli jedan narod i domovinski rat genocidnim, nije to uspjelo zahvaljujući ipak mudrim i pametnim ljudima i, i, i onim koji su procijenili da to nije tako bilo kako su htjeli sad će nas još godinama ubadati na ovakvim slučajevima gdje mi nećemo ovoga nepripremljeni ući u to da je Šimunić imao pravu obranu u Cirihu i Lozani da ovakve presude ne bi bilo do meni nije, dozvolite još jednu rečenicu nije mi jasno gdje je bila pamet čelnicima nogometno, Hrvatskog nogometnog saveza da nisu recimo tu angažirali uh, kolegu Mikuličića, recimo koji je, koji je doista prožvakao hak kolegu uh, Mišetića koji je branio ovoga generala Gotovinu uh, i neke ljude koji se ovoga razumiju uh, u sve to što se u Lozani dešava, dakle da se pojača ta obrana uh, Đova Šimunića. posljedica ove pr presude je. Gdje god će se pojaviti na međunarodnim takmičenjima sa međunarodnim elementom hrvatski sportaši, bio to nogomet, rukomet, košarka, vaterpolo. lako se može naći da se u tu masu ubaci koji provokator, počet će vikati za dom, neko će odgovoriti spremni i mi ćemo opet biti proglašavani e, fašistoidni, genocidni i ne znam kakvi sve ne. Zato ova presuda ima ovakve konotacije sad moramo na reklame vraćamo se dragi gledatelji vrlo brzo imam jedno vrlo zanimljivo pitanje za gospodina Prkačina Očekuje vas u Porta Novi, velika međunarodna izložba kolekcionarskih autića. Od 30. svibnja do 8. lipnja u Porta Novi vas očekuje jedinstvena postavka više od 5000 modela kolekcionarskih vozila. Autići, igraonice, radionice, nagradne igre i još puno toga očekuje vas u Porta Novi. Već godinama u vrhu hrvatske gastronomije restoran Bijelo-Plavi. Kroz naših 120 godina u Sapo nismo otkrili skoro sve tajne bez prijekorne čistoće, ali jedna tajna nam je još uvijek ostala neriješena. Gdje nestaju čarape u pranju? Kreću u lov na bolju budućnost? Mjesto koje manje žulja? Ili nikad prežaljenu ljubav? Puno je teorija, ali ova tajna je još skrivena. Pomozite nam da na svoj rođendan konačno otkrijemo i tu tajnu, a mi ćemo vas nagraditi. Gospodine Prkačin, malo ću napraviti digresiju od ove teme. A zapravo sve je to jedna te ista tema. Nedavno, prije desetak dana, okupila se državna krema u Jasenovcu, ispod kamenog cvijeta. Premijer Milanović tamo je držao jedan ovako sebi specifičan govor, iz kojeg sam ja zaključio da se u jednom dijelu posve se sigurno referirao i na neke vaše izjave jer ste ih jedino vi u eter e, slali e, zadnjih mjeseci. E, njega je navodno, a to saznajemo iz izvora njemu vrlo bliskih. E, žestoko po, povrijedilo e, kada ste mu vi rekli da on zapravo ne razumije što se događalo 41. -e, jer e, ste mu pojasnili između ostaloga razliku između toga za koga se i na čijoj strani borio vaš otac i njegov otac. Velimir je vrlo jednostavno rekao, a Milanović to razumije. On ima tisuću jedan nedostatak. Al bistru glavu imam brzo misli. Samo što, nažalost, nikakve koriste, nego samo štet, uglavnom šteta od tog njegova razmišljanja. On je jasno, on je, ako... Pa ne vjerujem baš da bi meni premijera ako jeste, neka. Dakle, o čemu se radi? Jednom zgodom, a ja bih volio da je Miljenko Jergović ovdje, ja bi s tim ljepotanom rado raspravlja. Dobro, šta ste sad se sjetili Jergovića? Ja, ja bih ja bi radi, zašto? Zato što je Jergović pisao tekst. Kad se naljuti meni onda mozak bolje radi. Jergović je napisao tekst u kome napada Milanovića, mislim da čak da je naslov teksta bio Veseli Ustaš, Milanović ima razumijevanje, on kaže neki su bili zavedeni koji su bili u Ustaškoj vojsci, pa takve treba shvatiti. Ja njemu na to kažem, slušaj, zaveden je bio tvoj djed partizan. Moj otac Ustaša je bio loše vođen. Ali nije bio zaveden jer on se borio za ono što imamo danas. Moj otac Ustaša pod hrvatskim barijakom, se borio za hrvatsku državu koju nažalost nije izborio, ali izborila je naša generacija. Dakle, okolnosti govore, stanje, stanje u državi, stanje u svijetu, kaže da su zavedeni bili partizani koje sam ja spomenuo na, na početku, a ne Ustaše, ako ga je to naljutilo. Ali kad je, već, kad je riječ o Jasenovcu, Prvo premijer bi ovaj, premijer, tamo nije imao što tražiti. On ima puno važnije, tamo treba je trebao poslati predsjednika. Premijer ima puno važniji posao ono nego u Jasenovac. Jer Jasenovac nije mjesto pijeteta. Nažalost, ali to nije. Jasenovac će biti mjesto onoga čega treba biti kad odem ja u Jasenovac. Moj otac, moji stričevi na sreću nisu bili logornici u Jasenovcu. Ali Jasenovac je stvorila država za koju se moj otac borio i tamo se otići ja pokajan. Kad osjetim. Kao što ja kao čovjek osjetim često puta potrebu i želju da odem i u jadovno i u jasenovac. I nije problem u tome, nego je problem što ću ja spomenuti da je to jadovno i taj jasenovac došlo kao posljedica sedmog četvrtog. četvrtog kao što sam malo prirekao, Hitler je napao Jugoslaviju već sedamčetiri četvrtog Srbiji. U odorama Jugoslavenske vojske postrojba Dušan Silni vrši pokolje kod Bjelovara i mene svake godine zovu sedmog u Bjelovar da odem sa ostalima pokloniti se žrtvama srpskih pokolja. Srbi su počeli klati e, u, u domovinskom ratu prvi, Srbi su počeli klati u drugom svjetskom ratu. Ja ne želim dalje sukobili sa Srbima, ali to je živa istina. Međutim, ti partizani koji su bili srpske sluge, praksa je pokazala kroz jednu i kroz drugu Jugoslaviju, da su oni bili ništa drugo nego srpske sluge, sada bi oni činili ovo što čine, odnosno ne dozvole nama Hrvatima da napravimo što su napravili Finci, da kažemo pet puta, još 55 puta ću spomenuti taj slučaj. Finska, dakle, skupa s Njemačkom napada Sovjetski Savez. Finska nije fašistička, Finci nisu fašisti jer su jedinstveni, jer su za svoju državu borili svi skupa, a mi Hrvati imali smo polovinu avanturista koji su stvarali Jugoslaviju, ne polovinu, nego, jed, jed, nego jednu trećinu, a dvije trećine nas, nažalost, zbog okolnosti smo tu gdje jesmo. A ko, ko vlada danas u Hrvatskoj? Ko vlada? Pa vlada je ovako. A zašto? Ja bi rađe odgovarano pitanje zašto? Da je HDZ ova, da je Hrvatska vlast ne, valja, ja, ja vas pitam, ko vlada? Da je Hrvatska vlast. Ma ista bi stvar bila da je HDZ ova vlast. Ista bi stvar, isto bi prošao Još Imunđ. Još Imunđ bi jednako pukao. Jer ti Hrvati, iz hrvatskih državostvornih stranaka, koji se danas bore za vlast i koji danas možda slično razmišljaju meni, samo nemaju informacije, neće naučiti pa ne znaju, kad dođu na vlast, zaborave oni za to. Zaborave oni zato, oni vode računa samo o sebi, da su oni čemu valjali. Da su oni čemu valjali. Lijevo, liberalna koalicija ne bi tisuću godina u Hrvatskoj na vlast došla. Ti Dobro. Došlo na vlast. kad govorimo o lijevo liberalnoj koaliciji e, e, gospodine Brleković recite mi e, kako vi gledate na te nasrtaje eto ipak aktualne lijevo liberalne koalicije na hrvatski sport e, ministar jovanović prednjači u tome a s druge strane e, znači smetao mu je s jedne strane pozdrav e, joa šimunića u maksimiru ali nisam baš negdje čuo da se referirao e, na paljenje hrvatskih zastava e, na utakmicama između srbije i hrvatske u beogradu e, na košarkaškim utakmicama a kako čujemo iz kulara e, bilo mu je, bio je potpuno tužan kada je u finalu e, u Beogradu košarke e, Cibona pobijedila Cedevitu. E to postavili ste ovoga dosta pitanja. Jel ima malo vremena? U svakom slučaju e, e, gospodin Jovanović je resorni ministar i on to je njegov posao da bi se trebao brinuti za sport. Ali, ali očito ne na ovakav način koji je on odabrao. Kad je došao, najavljivo je čišćenje močvare, najavljivo je red u sportu, najavljivo je poštenje u sportu, a kad, na kraju od svega toga nije napravio ništa, čak što više je jako se iskompromitirao onim svojim zapošljavanjem i zamrzavanjem radnog odnosa što je jedan krajni nemoralni čin jednog, jednog ministra ovaj u u hrvatskoj vladi ono što sam ja što ja ne mogu razumjeti da nije napustio stadion u Beogradu kad je paljena hrvatska zastava to je jedan, to je, to ja to nikad neću razumjeti kako je mogao ostati tamo i kako nije ovoga istog momenta napustio tu utakmicu, ali možda bi to trebalo piti, možda on ima neko racionalno i razumno a, objašnjenje za to. Naravno je da se vlast a, interesira za sport i da želi zagospodariti sportom. To je intencija i nakana svake vlasti. Nogomet je više od igre. Nogomet, nogomet je ovaj u kući 4,5 miliona Hrvata. I prema tome svi uspjesi koje postižu hrvatski sportaži u svijetu i kako je i kako je interesu političara da ih prepi, pripišu sebi i da sudjeluju u tim proslovama, feštama da se pokažu tamo ovoga i tako dalje i tako dalje. Prema tome ovo nije nikakva nova pojavnost, pojavnost. Nova je samo način i metoda kojim je ministar Jovanović krenuo, ali je naišao ovoga, što se tiče hrvatskog nogometnog, ne hrvatskog, što se tiče Dinama i gospodina Mamića, tu je zaista naišao na jedan žestoki, žestoki, tvrdi zid od armiranog betona i slomio je zube i mislim da je i digao ruke uopće više od, od Dinama. Potpisao I, kapitulaciju. Potpisao kapitulaciju. A re, recite mi samo, što će biti, evo, bližimo se kraju emisije, što će biti sa Još Šimunićem? Je li ovo zapravo kraj njegove karijere? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, i ako jest, hoće li zapravo zbog svega ovoga, a i zbog naravno njegovih nogometnih zasluga, to biti nogometaš koji će imat zapravo možda i najveći oproštaj kada ga upriliči od svih. Sigurno da on zaslužuje jedan od najvećih oproštaja, drugo on nažalost već ima 36 godina, ova kazna je drastična i drakonska i teško da se više može vratiti u reprezentaciju i ja kao pravnik, ja sam u ovoj emisiji sudjelovao kao pravnik, to ste ovo i najavili kao odvjetnik, moram priznati da se previše ne razumijem u povijest ovaj uh, uh, ja kao pravnik i kao odvjetnik uh, mu i s ovog mjesta mogu sugerirati neka ne stane on je poražen uh, i, i svi mi koji mislimo slično kao on uh, za sada na Fifi u Cirihu i na kasu u lozani međutim još postoje dva pravna sredstva to je tužba uh, švicarskom saveznom sudu i tužba Europskom sudu za zaštitu ljudskih prava u Štrasburu. Ja dakle ne bi stao, ja bi dalje nastavio sa pravnom bitkom i pravnom borbom. Mislim da su u ovom postoku eklatantno kršenja kršena ovoga elementarna procesna prava, prava postupka a slijedom toga su kršena i njegova ljudska prava i ja bi još uvijek bio u optimist što se tiče konačnog hiskoda, dakle da, da spere tu ljagu sa sebe i sa svih onih navijača koji su se veselili te večeri ovaj, u Maksimiru da spere tu ljagu ovoga, sa sebe, iako je nažalost svjetsko prvenstvo za njega a, završeno i neće moći tamo sudjelovati, neće moći tamo igrati Igrati, a bez obzira na svoje godine mislim da je to jedan još uvijek najboljih i ključnih igrača naše reprezentacije. E, pod pitanje samo kratak odgovor e, pa onda pitanje za gospodina Prkačina. E, iz Australije sam doznao evo upravo danas e, da, da je čak i australski premijer e, spreman svjedočiti u prilog Joa Šimunića. Dajte mi povucite samo paralelu. E, na, najavljeni svjedoci Bauk i Kotromanović iz hrvatske vlade nisu se baš e, primili posla da svjedoče u prilog e, Joa Šimunića, a australski premijer, Naravno, član pa liberalne stranke Australije, želi svjedočiti Ali za Ali rekao Džoak. sam uvodno da je to bila i greška njegovog odvjetničkog tima. Oni su trebali inzistirati da svjedoči ministar Bau, Bauk i da, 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 da na tom sudu eh, potvrdi da eh, i u hrvatskoj postoji postoje jedna ili nekoliko udruga koje ovoga u svom grbu amblemu imaju tu sintagmu za dom spremni prema tome nije to, eh, nije to izmislio još imunić ovaj, to, eh, to je izraz koji je puno stoljeća prije postojao nego se još imunić eh, pu, puno desetaka godina prije i stoljeća nego se još imunić rodio Iako mi dozvolite na kraju Samo brzo. da se osvrnem na ovaj uvodni prilog. Ratni ministar Vekić je rekao da ovaj je Joe ostao usamljeni sam. To nije točno. Uh, mnogi, mnogi građani Hrvatska to pokazuju i društvene mreže su od prve sekunde uz njega i ostali su uz njega i ovaj, dalje su o, i dalje su uz njega. Problem je u ovim e, medijima na što sam se već os, osvrnuo i ovoga i bez obzira ovoga što će ovu našu emisiju mnogi od tih e, medija proglasiti nacionalističko orgijanje i ne znam kako ne, mi dalje ostajemo s Đoši Imunićevi. Apsolutno, što se se tiče, se sigurno, a vjerujem i što se tiče generala Prkačina. Gospodine Prkačin, za kraj, da ne bi sad ispalo da sam ja skroz protiv neke vlasti ili ljevice, mi smo vrlo korektno pustili u uvodnom prilogu današnje emisije i SDP-ovog gradonačelnika Splita, gospodina Ivu Baldasara, koji je bio na proslavi devete bojne hosa na svečanom otkrivenju e, spomenika bojni Vitez Rafael Boban. Međutim, bili ste i vi tamo zato vas to i pitam, primijetio sam da na spomeniku nema e, na, unutar tog logotipa pozdrava za dom spremni, iako mi kažu Kerumovi ljudi iz Splita da kada je Kerum to predložio još dok je bio gradonačelnik, tada je trebalo pisati i za Dom spremni, jer to je znak hosa e, Gdje je sad to nestalo? Ma no, ne bih ja to komentirao. Mislim to je meni ovaj. A, ja to je meni nakon ovoga, dakle, nakon rasprave postupku i potezu jova šimunića dakle ja bih dodao nešto gospodinu s desne strane pravniku razumijem ga da, da kao profesionalac da mu je krivo da mu je žao vjeruje da bi on taj postupak dobio ima jedan način na koji dobiti taj postupak i pobijediti u koristi jova šimunića stvarno vrijedi ali ako bi ta pravosudna pobjeda bila na onaj način da se priča kako se ne zna, kako nije, kako je to od pamti vijeka i tako dalje, to gubi političku poruku. Čovjek ima 36 godina, ponavljam treći put, on je svjestan, on je zreo. Čovjek on traži, inicira nešto drugo. Njemu čast svaka, neka se pokuša, neka se angažiraju bolji stručnjaci, ali za Boga nemojte ga samo braniti onim da nije znao i da nije razumio, jer će se dogoditi slična stvar ovom spomenutom splitskom događaju. Četrdet, to je spomenik 46 šestorici poginuli Hosovaca. Dan, dva nakon toga čujem mlade, odnosno ostarijele partizanke kako splitskom gradonačelniku zamjeraju što je on išao tamo kad je tamo za dom spremni. Što je on išao? Ne vode one računa o tome da je 46 ljudi poginulo braneće u Hrvatsku državu. Evo države, evo trenutka u kome mi živimo i zato nije kriv Jovanović nego oni prije Jovanovića. Sanaderu je trebalo pljačkati državu da bi mu europa i ostali dozvolili da pljačka. On je bio spreman staviti 17 petokraka jednu na drugu. Ponavljam, da su oni čemu valjali ne bi ovi lijevo liberalni vladali. E, gospodine Prkačin, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujci i vama gospodine Brleković u istinu hvala. Mislim da su ljudi s guštom odgledali današnju emisiju. E, vidimo se još koji puta, ja se nadam. Vidjet ćemo se. Gospodine A. Belekoć, hvala vam. Hvala vama. E, drage gledateljice, poštovani gledatelji, za sve vas e, koji se možda još niste odlučili, e, sutra ujutro e, u pet pa do sve šest sati sa autobusnog kolodvora u Zagrebu kreću besplatni autobusi za Blajburg. E, ima ih i u drugim županijama, trebate se javljati tamošnjim udrugama. E, središnja komemoracija počinje točno u podne, molitva i okupljanje već u 11 sati na svetom Blajburgskom polju. E, vidimo se, dragi gledatelji, sutra na Blajburgu, a onda sljedeći tjedan i u Bujci. Doviđenja. da su se na neki način priključili onoj općoj i posvemašnoj histeriji koja je u hrvatskim medijima zavladala ovaj, nakon te utakmice. Kad je e, Jo Šimunić naprosto pribijan na, na, na kriš e, i na stup srama. I moram reći, ovdje ja nisam u nekim posebno dobrim odnosima sa gospodinom Zdravkom Mamićem, ali mi se čini da je u pravu kada kaže da naše javno mijenje barem što se sporta tiče dobrim dijelom formiraju uh, novinari, djeca, jugo nostalgičara oficira uh, bivših Kosovaca i Udbaša jer uh, stvoriti takvu histeriju protiv čovjeka koji je odigrao 105 utakmica za hrvatsku nogometnu reprezentaciju koji nikad nikakav eksces nije uh, nije napravio koji je bio uzor i primjer desecima i tisućama uh, uh, mladih ljudi E, to zaista je ovoga svojstveno samo našoj društvenoj zbili i samo ovaj a, hrvatskoj stvarnosti. I u takvim uvjetima i okolnostima nije čudo onda da ga je FIFA ovako kao prvostupanski organ, da ga je FIFA ovako drastično ovoga kaznila i naprosto je nepojmljivo i nesvatljivo da Hrvatski nogometni savez nije reagirao i pojačao, a, pojačao a, ovaj odvjetnički time Joa Šimunića kad su znali da je glavni svjedok, odnosno na strani tužitelja, je taj obskurni povjesničar Beri Litići, veliko srbin koji predaje povijest na nekom drugorazrednom koleđu u Americi koji je član društva član društva obrane slobodana miloševića i njegova glavna teza ovo, ovo, ovo hrvatska javnost treba znati njegova glavna teza u ovom procesu protiv Šimonića je bila a da su hrvati za vrijeme ndh bili manjina na teritoriju hrvatske ali su onda za vrijeme E, e, NDH pobili e, između osamsto i milion e, e, Srba i još nekoliko milijuna e, židova i ovih cigana i onda su zahvaljujući tome dakle na, na genocidu su Hrvati postali većinsko stanovništvo. Znači potpuni diletant što se tiče To nije diletant, to je zlobno, to je, to je pokvareno, to je ali, ali i, u, i u tim i takvim uvjetima on se je mogao šepuriti gore na, na Fifi i pričati takve neboloze i gluposti a nije mu imao ko, ko kontrirati osim e, kolege Prtinjače koji je, koliko ko imam ja informacija, naprosto bio o, prepušten e, sam sebi. E, gospodine Prkačin, e, kako biste vi kontrirali takvim povjesničarima, a imali su e, asistenciju, nažalost, i nekih povjesničara iz Zagreba, iz Hrvatske, iz Rijeke, e, sa nekih fakulteta, koji zapravo dijele mišljenje onih koji misle da je e, još Imunić postupio e, loše. Da je istina o Hrvatskoj. četrdeset pet Prvo ovdje vrijednovana onako kako je to stvarno bilo i da je prikazana međunarodnoj zajednici onda još šimunić ne bi imao nikakvog problema da se obrani međutim da je to tako jo šimunić nikada ne bi pozdravljao za dom spremni pa još šimunić se na taj još imunić jednostavno bistriji od devedeset devet posto nas koji priču, ne jedni ga vole drugi ga ne vole a malo evo ja sebi utvaram da ga možda malo i razumijem pa to je, bilo, to, je, to, je, to je bio pozdrav hrvatskim vitezovima koji su bili jednako čestiti i vrijedni kao Joe Šimunić, kao Zvone Boban, kao još neki veliki Hrvati, a poslije ću reći zašto Zvone Boban, ne zato što je dobro udaro Felše, ovo ono bio on sjajan, ali zbog onoga, zbog onoga nasrtaja na policajca, Milikajča. dakle, da, mili, pardon, milicajca. Dakle, da je stanje u Hrvatskoj, prikazano međunarodnoj zajednici kako treba i da je ono ovdje vrednovano kako treba, uvjeren sam da nikada Joo Šimulić ne bi rekao za dom spremni jer Još Šimulić dobro zna, to su Hrvati u Australiji naučili, da su žandari, stricu Rafe, Bobana Lomili prste, pa i ratnog zločinca Maksa Luburića, stricu i ocu, da su žandari lomili prste. On zna što se događalo kad smo stvorili zajedničku državu. On, znamo im, ali nažalost, na jedno nam uđe, na drugo izađe. Što su nama Srbi napravili kad smo stvorili zajedničku državu? Kad je došla prilika da se stvori Hrvatska država, pa nije Hitler volio Hrvate, nego je Hitler volio Srbe, a to Hrvatski povjesničari, Hrvatske provenijencije, oni nažalost manje znaju od Partizana. Nažalost, manje znaju od partizana, Hitler nije volio nas Hrvate, nego je volio i cijenio Srbe. Kad su ga Srbi izdali, ovo je najvažnije ovo je bitnije reći nego bilo što, kad su ga Srbi izdali, a kako su ga Srbi izdali? Nakon što je potpisan u Beču jedan godine protokol o pristupanju Jugoslavije paktu, onda mu je taj pakt razvrgnut nakon dva dana u Beogradu. I tada Hitler jedini, nešto Hrvate voli, on jedini daje priliku Hrvate da stvore svoju državu. 1991. godine si bio dječarac. Da je došao Crni, da je došao Sotona, Lucifer, da je došao dozgor ili od među nas i da nas je pomogao u borbi sa Srbima. Mi bismo tu pomoć prihvatili da stvorimo svoju državu. Dakle, o tome se radi. Hrvati nisu imali izbora. Prihvatili su jednu silu zla. Druga je ista takva bila. recite mi, kako ste ono objašnjavali, gospodine Prkačin? To je naišlo na veliki odjek u javnosti. Koja je razlika u tome kad e, Još Šimunić pozdravlja sa za dom spremni i u odnosu na pozdrave nekih drugih koji možda to baš i ne znaju najbolje, vi ste e, to dobro objasnili u jednoj od emisija e, pa bi bilo možda zgodno da to i ponovimo jer mnogi se to e, možda ne sjećaju jer je bilo u jednoj skraćenoj formi unutar priloga. Ja sam počeo to sad sam počeo o tome govoriti. Dakle, Josh Šimunić dobro zna da je tako pozdravljaju Hitler i Mussolini. On to zna. Svi to znaju. Međutim, da javnost zna, domaća, a i svjetska, da je, pazi sljedeća stvar, 40. godine Sovjetski savez napada Finsku. Anektira komad Finske. Ovo je vrlo značajno znat pa usporediti jedno s drugim. Anektira komad Finske, to je Stalin napravio u dogovoru sa Hitlerom. Kada Njemačka okupira baltičke zemlje i kada njemačka napada sovjetski savez onda finci još bolje surađuju sa hitlerom i sa njemcima nego li smo to činili mi hrvati međutim pošto su finci jedinstveni on nema Josipa broza tita nemaju svoje izdajice partizane, nego su Finci jedinstveni. Oni kažu, gospodo, nama je taj Stalin uzeo komad države i mi smo uz Hitlera krenuli vratiti njemu milo za drago. Mi bi Hrvati to lako objasnili da mi nemamo svoje izrode, skotove i izdajice. Jer to su, sve, to su partizani i njihova dječica i njihovi unučići. Osim onih koji nisu znali kud idu. Oni koji su mislili kako im je Broz, broz lijepo slagao. Uh, Mussolini vam je doveo Pavelića, pa će vam Pavelić ovo, pa će vam Pavelić ono i tako dalje. Znači Hrvati iz Istre, Hrvati iz Dalmacije, Hrvati sa otoka. Koji su prihvatili Brozovu, uh, koji su prihvatili Brozovu prodanu priču, propagandu. Pa stupili u partizanske redove, ja im skidam kapu, ja ih samo razumijem. Ja ih samo razumijem, ali... Ovi koji su znali kud idu to su izdajice, izrodi i skotovi i da mi takve nemamo. Onda bismo bili u poziciji kao Finska jer rekoh Finska je podržala Hitlera još bolje nego li su ga podržali Hrvati, ali su Finci bili jedinstveni, a mi smo imali svoje nacionalne izdajnike, to su partizani. E, a mi na liniji u Zagrebu imamo gospodina Tomislava Marčinka, direktora za odnose s javnošću građanskog nogometnog kluba Dinamo. E, gospodine Marčinko, dobra vam večer. E, dobro večer i vama. E, recite mi, gospodine Marčinko, kako vi gledate, evo kao e, jedna vrlo važna osoba u Maksimiru na ovo što se dogodilo e, vašem kapetanu, kapetanu Dinama, Joe Šimuniću. Pa ako se mogu pohvaliti, ja sam i povjesničar po struci, pa ću vam to malo šire objasniti. A ovo velika a, međunarodna afera s uslikom Joa Šimunića za dom spremni samo je potvrdila koliko smo mi Hrvati razjedinjeni, jadni i kukavni, koliko smo sami sebi najveći neprijatelji. Kao da nikoga nije interesirala, niti interesira istina, bar sudeći po medijima i službenoj politici. A istina je da je za dom spremni bio i ustaški pozdrav i prije i za vrijeme i poslije NDH pozdravljalo se s tim i sličnim pozdravom. I kuna je bila i ustaški novac, i prije i za vrijeme i poslije NDH. I lijepa naša bila je i ustaška hivna, i prije i za vrijeme i poslije NDH. Razapet medijski do toga što je nadočio jednom velodajno skupu u kome se grad Split odužio 46. svojih branitelja koji je dali živo za Hrvatsku sa potravom za dom spremni Australski premijer Tony Abbott ove godine čak čestitao stitao dan NDH 10. travnja svim Hrvatima u Australiji, ali i u Hrvatskoj. Abbott dolazi iz redova liberala i nije pripadnik nikakve krajne desnice, baš kao ni Joe Šimunić, koji sigurno nije rasist, a u Hrvatskoj je došao iz Australije. Pa evo, ne znamo odakle krenuti, ali e, neki kažu gospodine Brleković, da je ovo jedna od zapravo najdrastičnijih kazni sportskog arbitražnog suda, izrečenih ikada nekom sportašu e, odnosno nogometašu. Kao što ste rekli u uvodu, ja sam do sada imao sedam sporova na tom najvišem svjetskom arbitražnom sportskom sudu koji je jedna od najprestižnijih svjetskih pravosudnih institucija. Pročitao sam desotine, preko tisuću presuda pravorijeka toga suda i ovo je doista drakonska kazna i do sad jedna od najteže izrečenih za ovaj izgovorenu izgovorenu riječ. Naime, čak je tu na neki način sud da bi bio zloban. Oni se nisu poslužili varijantom A, a to je izricanje vremenske kazne od nekoliko mjeseci, nego su našem Joe Šimuniću izrekli zabranu igranja od deset utakmica za reprezentaciju. To znači da ta, to može kad reprezentacija ne bi igrala, može trajiti tri godine pored toga novčana kazna od 30.000 uh, švicarskih franaka i pored toga što je po meni eklatantno kršenje ljudskih prava, opće mu je zabranjen pristup kao čovjeku na uh, svjetsko prvenstvo u, u Brazilu. Kao da. da je terorist, kao što kaže Vekić u prilogu. Da, kao da je, doslovce, kao da je ovoga doista neki, e, neki ovaj e, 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 fašist par excellence, e, elementarna opasnost za svoju okolinu i za ljude oko sebe. Dakle, čovjek je ovom presudom ne kažnjen, nego ponižen, ali ovaj treba odmah reći da mnogi nisu toga svjesni, ali ovom presudom smo svi mi kažnjeni i poniženi. E, slažete li se s time da smo svi mi ovim kažnjeni? E, jedan dio nas je došao na svoje. Onaj dio Čiji su očevi djedovi, a ima ih par još živih, ustali četrdeset godine kao sluge kominterne Staljina i moskve rušiti svoju državu stvarati jednu drugu državu nažalost njima je to pošlo za ruku oni su stvorili jugoslaviju tu jugo ta Jugoslavija je trajala koliko je trajala bila je onakva kakva je bila, to mi svi znamo kakva je bila, da je čemu valjala, da je za nas Hrvate valjala, mi je ne bismo rušili. Dakle, ta država koju su nam donijeli uz pomoć međunarodne zajednice, a koju smo mi, ginući, srušili da bi stvorili Hrvatsku državu, dakle, protagonisti toga su danas na svome. Zašto? 1991. druge godine se šutjelo onome što se događa. Bili smo pod dojmom e, srpske agresije i da su Srbi ušli, pregazili Hrvatsku. Oni bi prvo potamanili nas, Hrvatske državotvorce, a nakon toga potukli Hrvatske lijevičare ili Hrvatske Jugoslavene i tako dalje. Svi bi prošli isto. E onda smo mi bi u jednom trenutku bili jedinstveni i jedno. Međutim, danas se stvar bitno promijenila. Danas se oni bore i, nažalost, izborili su se za bolju prošlost svoju i za bolju prošlost svojih predaka. Jer oni koji su nosili kapu sa tri roga i borili se protiv Boga i oni koji su se dičili Titovom izjavom da će prije Šava poteć užvodno nego će Hrvati dobiti državu, danas su oni došli na svoje, danas su oni elitni Hrvati, oni su ne fašisti. A mi smo fašisti. I vrijednost ovog događaja, ovog uzvika Joa Šimunića je u sljedećem. A mislim da je to razlog zbog čega je on i postupio kako je postupio. Pa nije to jedna pijandura koja je izašla iz Birtije. Nije to jedan našmarkani narkoman. Nije to jedan bolesnik koji, koji je probao napraviti 57 stvari u životu, pa mu ništa nije prošlo. Nego je to čovjek koji je sretan, koji je euforično sretan jer je postigao, jer je dio ekipe koja je ostvarila povijesnu stvar. Dobila zadnju utakmicu i ide na svjetsko prvenstvo. On je sretan, on je pri zdravoj pameti, ali duh hrvatski, duh poštenja. Ovo je borba za hrvatsko poštenje duh poštenja njega tjera da uzvikne ono što je uzvikno. Nije Još Imunić glup i niko glup, nije imao ono, ono branjenje, to je za Dom spremni ako nije spreman za Dom ni spreman, ostavimo mi to. Tim, uh, uh, tim su se pozdravom, služili i fašisti. Oni se tim poslužili. Međutim, jesmo li mi tko od nas Hrvata bio fašist? jel to bio onaj koji je 41. godine sad dakle kad fašistička horda ulazi u Jugoslaviju a to, to se dogodilo 6. četrdeset godine tada ovi današnji antifašisti, pošto je njihov veliki gazda Visarionović Staljin tad bio u ljubavi sa Hitlerom i taj taj e, Stalin je dakle izbacio jugoslavensko veleposlanstvo iz Moskve čim je Hitlerova soldateska ušla u Hrvatsku Dakle, čeka se i miruje se, ništa oni protiv Hitlera nemaju, tek kad Hitler napada Sovjetski savez, oni reagiraju kao sluge kominterne, kao sluge Moskve, idu na svoj narod, idu na svoju državu. Deset travnja je stvorena država koja je imala nedostataka koliko god hoćete, ali ajmo objektivno porazgova, porazgovarati i o tome, a hajdemo poslije doći do toga zbog čega su Hrvati u tom trenutku primijenili pozdrav za dom spremni. Ok, e, gospodine Brlekoviću, e, zanimljivo je što se tiče samog suda dakle u Lozani, već sam najavio, vi ste dobili neka presuda, možete možda pokazati našim gledateljima, dobili ste čak i presudu u sporu protiv suca Hendrika Kesslera koji je bio najglasniji, u kojem zapravo sudio Henry Kessler, a on je bio najglasniji protiv Šimunića kako čujemo. Pa možda evo da naši gledatelji malo im približimo. Ovako izgleda, izgleda jedna presuda arbitražnog suda u Lozani. a ovdje evo na prvoj stranici se vidi da je gospodin e, Henrik Kessler bio predsjednik vijeća u tom jednom postupku kojeg sam ja vodio i u jednom drugom postupku gdje je isto tako bio predsjednik vijeća tako da ovaj, ja toga gospodina jako dobro e, poznajem. Na ova dva postupka nas dvojica smo se otprilike nadmudrivali oko 9 sati ukupno moram reći da je to jedan uh, odličan pravnik uh, koji ovaj poznaje poznaje svoj posao da je vrlo seriozan, vrlo detaljan uh, da se voli na neki način malo isticati, da je malo narcisoidan. Međutim uh, evo, ovi moji ja nisam neki čudotvorac, ali ove moje dvije pobjede uh, govore da se ipak s njim može. E, dakle, ovaj, mi još uvijek, ja sam i danas gledao na web stranici Kasa, još uvijek nije obrazloženje presude objavljeno, tako da teško možemo ovoga, znati kako se je postavila Šimunićeva obrana. Mislite da su možda mogli biti efikasni i da su možda absolutno. imali, mogli imati bolju logistiku Hrvatskog nogometnog savjeza? Apsolutno. Gledajte, ja, ja znam da je kolega Prtenjača a, zaista učinio sve da pomogne Šimuniću, međutim nije dovoljno samo imati volju i želju. Tu je potrebno jedno veliko znanje i jedno veliko iskustvo. Ne znam da li on ima kakvog iskustva na ovim sporovima. I s druge strane, ono što je žalosno, mislim da je prepušten sam sebi. Osim, uh, osim od pomoći koje je u Hrvatskoj imao od određenih ljudi, kao što je ovaj uh, naš povjesničar uh, koji je uh, ovaj, pomagao uh, oko pripremanja obrane, ali je tužno i žalozno da se Hrvatski nogometni savez, odnosno njegovi čelnici, da su se ovako kukavički postavili ovoga u, tome, uh, u tome postupku, da se zapravo lili krokodilske suze išao. Uh, uh, da se, ovoga, da se tako ponašamo prema, prema, samima sebi. I sad zaključno, dakle, malo je falilo da hrvatska nogometna reprezentacija na otvaranju svjetskog prvenstva, kad će nas gledati preko 3 milijarde ljudi, e, nije morala igrati u onim rezervnim plavim dresovima, a ne u ovim kockastim dresovima po kojima smo poznati u svijetu još iz Francuske. I još jedno pitanje za vas. Neki kažu da je ovo što se zbilo zapravo Šimuniću eh, osveta eh, za eh, njegov eh, briljantan nastup eh, na marakani. Eh, A, pa i za onaj prekršaj i sve ono što se događalo tamo. Onaj prekršaj je bio taktički prekršaj, prekršaj jednog pametnog i školovanog. Tu ih je međutim, ja gledajte možda ja griješim, ali ja mislim da je ova Ovaj, ovaj, ovakva odluka FIFA i ovako, ovoliko angažiranje velikosrpskih krugova da Šimunić bude kažnjen, jedna mala osveta za Hašku presudu i za oslobođenje generala Gotovine i Markača. E, tamo su nam htjeli napakirati i proglasiti cijeli jedan narod i domovinski rat genocidnim. Nije to uspjelo. Zahvaljujući ipak mudrim i pametnim ljudima i, i, i onim koji su procijenili da to nije tako bilo kako su htjeli, sad će nas još godinama ubadati na ovakvim slučajevima gdje mi nećemo ovoga nepripremljeni ući u to. Da je Šimunić imao pravu obranu u Cirihu i Lozani, do ovakve presude ne bi bilo došlo. Meni nije dozvolite još jednu rečenicu, nije mi jasno gdje je bila pamet čelnicima nogometno, Hrvatskog nogometnog saveza da nisu recimo tu angažirali uh, kolegu Mikuličića recimo koji je, koji je doista prožvakao hak kolegu uh, Mišetića koji je branio ovoga generala Gotovinu uh, i neke ljude koji se ovoga razumiju uh, u sve to što se u Lozani dešava dakle da se pojača ta obrana uh, Đoa Šimunića. Posljedica ove presude je gdje god će se pojaviti na međunarodnim takmičenjima sa međunarodnim elementom hrvatski sportaši bio to nogomet rukomet košarka vaterpolo lako se može naći da se u tu masu ubaci koji provokator počet će vikati za dom neko će odgovoriti spremni i mi ćemo opet biti proglašavani fašistoidni genocidni i ne znam kakvi sve ne zato ova presuda ima ovakve konotacije sad moramo na reklame vraćamo se dragi gledatelji vrlo brzo imam jedno vrlo zanimljivo pitanje za gospodina Prkačina Očekuje vas u Porta Novi, velika međunarodna izložba kolekcionarskih autića. Od 30. svibnja do 8. lipnja u Porta Novi vas očekuje jedinstvena postavka više od 5000 modela kolekcionarskih vozila. Autići, igraonice, radionice, nagradne igre i još puno toga očekuje vas u Porta Novi. Već godinama u vrhu hrvatske gastronomije restoran Bijelo Plavi. Kroz naših 120 godina u Sapo nismo otkrili skoro sve tajne bez prijekorne čistoće. Ali jedna tajna nam je još uvijek ostala nerješena. Gdje nestaju čarape u pranju? Kreću u lov na bolju budućnost? Mjesto koje manje žulja? Ili nikad prežaljenu ljubav? Puno je teorija, ali ova tajna je još skrivena. Pomozite nam da na svoj rođendan konačno otkrijemo i tu tajnu, a mi ćemo vas nagraditi. Gospodine Prkačin, malo ću napraviti digresiju od ove teme, a zapravo sve je to jedna te ista tema. Nedavno, prije desetak dana, okupila se državna krema u Jasenovcu, ispod kamenog cvijeta. Premijer Milanović tamo je držao jedan ovako sebi specifičan govor, iz kojeg sam ja zaključio da se u jednom dijelu posve sigurno referirao i na neke vaše izjave, jer ste ih jedino vi u Eter e, slali e, zadnjih mjeseci. E, njega je navodno, a to saznajemo iz izvora njemu vrlo bliskih, e, žestoko po, povrijedilo e, kada ste mu vi rekli da on zapravo ne razumije što se događalo 1941. -e, jer e, ste mu pojasnili između ostaloga razliku, između toga za koga se i na čijoj strani borio vaš otac i njegov otac? Velimir je vrlo jednostavno rekao, a Milanović to razumije, on ima tisuću jedan nedostatak, al bistru glavu imam brzo misli, samo što nažalost nikakve koriste, nego samo štet, uglavnom šteta od tog njegova razmišljanja. on je jasno, on je ako ne vjerujem baš da bi meni premijerala ako jeste neka dakle o čemu se radi jednom zgodom a ja bih volio da je Miljenko Jergović ovdje ja bi s tim ljepotanom rado Dobro šta ste ja. sad se sjetili Jergovića ja bi radi zašto zato što je Jergović pisao tekst kad se naljuti meni onda mozak bolje radi Jergović je napisao tekst u kome napada Milanovića mislim da čak da je naslov teksta bio Veseli Ustaš Milanović ima razumijevanje on kaže neki su bili zavedeni koji su bili ustaškoj vojsci, pa takve treba shvatiti. Ja njemu na to kažem, slušaj, zaveden je bio tvoj djed partizan. Moj otac ustaša je bio loše vođen. Ali nije bio zaveden jer on se borio za ono što imamo danas. Moj otac ustaša pod hrvatskim barijakom se borio za hrvatsku državu koju nažalost nije izborio, ali izborila je naša generacija. Dakle, okolnosti govore stanje stanje u državi, stanje u svijetu, kaže da su zavedeni bili partizani koje sam ja spomenuo na, na početku, a ne Ustaše. Ako ga je to naljutilo. Ali kad je, već, kad je riječ o Jasenovcu, prvo premijeru bi ovaj, premijer tamo nije imao što tražiti. On ima puno važnije, tamo treba je trebao poslati predsjednika. Premijer ima puno važniji posao nego ići u Jasenovac. Jer Jasenovac nije mjesto pijeteta. Nažalost, ali to nije. Jasenovac će biti mjesto onoga čega treba biti kad odem ja u Jasenovac. Moj otac, moji stričevi na sreću nisu bili logovarnici u jasenovcu. Ali Jasenovac je stvorila država za koju se moj otac borio. I tamo trebam otići ja pokajan. Kad osjetim. Kao što ja kao čovjek osjetim često puta potrebu i želju da odem i u Jadovno i u Jasenovac. I nije problem u tome, nego je problem što ću ja spomenuti da je to jadovno i taj jasenovac došlo kao posljedica sedmog četvrtog. kao što sam malo prirekao, Hitler je napao Jugoslaviju već sedmog Srbi. U odorama Jugoslavenske vojske postrojima Dušan Silni vrši pokolje kod Bjelovara i mene svake godine zovu sedmog u Bjelovar da odem sa ostalima pokloniti se žrtvama srpskih pokolja. Srbi su počeli klati u domovinskom ratu prvi, Srbi su počeli klati u drugom svjetskom ratu. Ja ne želim dalje ni sa Srbima, ali to je živa istina. Međutim, ti partizani koji su bili srpske sluge, praksa je pokazala kroz jednu i kroz drugu Jugoslaviju, da su oni bili ništa drugo nego srpske sluge, sada bi oni činili ovo što čine, odnosno ne dozvole nama Hrvatima da napravimo što su napravili Finci, da kažemo pet puta, još 55 puta ću spomenuti taj slučaj. Finska, dakle, skupa s Njemačkom napada Sovjetski savez, Finska nije fašistička, Finci nisu fašisti jer su jedinstveni, jer su za svoju državu borili svi skupa. A mi Hrvati imali smo polovinu avanturista koji su stvarali Jugoslaviju, i ne polovinu nego, jed, jed, nego jednu trećinu a dvije trećine nas nažalost zbog okolnosti smo tu gdje jesmo a ko, ko vlada danas u hrvatskoj ko vlada pa je vlada ovako tad, a zašto ja bi rađe odgovarao na pitanje zašto da je hadezeova da je hrvatska vlast da ja, ja ko vlada da je hrvatska vlast ma ista bi stvar bila da je hadezeova vlast ista bi stvar, isto bi prošao još imuć još imudž bi jednako pukao jer ti hrvati iz hrvatskih državostvornih stranaka koji se danas bore za vlast i koji danas možda slično razmišljaju meni, samo nemaju informacije, neće naučiti pa ne znaju, kad dođu na vlast, zaborave oni za to. Zaborave oni zato, Oni vode računa samo o sebi da su oni čemu valjali. Da su oni čemu valjali. Lijevo liberalna koalicija ne bi tisuću godina u Hrvatskoj na vlast došla. Ti Dobro. kad govorimo o lijevo liberalnoj koaliciji e, e, gospodine brleković recite mi e, kako vi gledate na te nasrtaje eto ipak aktualne lijevo liberalne koalicije na hrvatski sport. E, Ministar Jovanović prednjači u tome, a s druge strane, e, znači smetao mu je s jedne strane pozdrav Joa e, Šimunića u Maksimiru, ali nisam baš negdje čuo da se referirao e, na paljenje hrvatskih zastava e, na utakmicama između Srbije i Hrvatske u i Zagreb je bio i ustaški glavni grad i prije i za vrijeme i poslije NDH i Hrvatska je bila i ustaška država i prije i za vrijeme i poslije NDH. Pa zar ćemo biti toliko jadni kukavni i hukavni, reći da je kuna ustaški novac, da je lijepa naša ustaška himna, da je Zagreb ustaški glavni grad i da je sama Hrvatska ustaška država. 50 godina Srbi i domaći izdajnici su nas ubijali u zdrav mozak ustaškom krivnjom. Danas to sami sebi radimo, sami sebe ubijamo i uživamo u vlastitoj nesreći. To nikada nije činio, niti čini ni jedan narod na kugli zemaljskoj. A taj divni čovjek kojeg ste spomenuli, kolosalni nogometaš i velebni domoljub, Džoš Imunić, postao je obilježeni gubitnik samo zahvaljujući nama Hrvatima na našu sramotu koju nikad nećemo moći izbrisati. Recite mi, gospodine Marčinko, zanimljivo je da su Šimunića upravo ti neki novinari u Hrvatskoj, a onda kasnije i drugdje, optuživali zbog ovog pozdrava za rasizam, a na primjer zvijezda Šalke, a bivši igrač Milana i reprezentativac Gane, Kevin Boateng, je svjedočio u prilog, u prilog Šimuniću kojeg jako dobro poznaje i jako dobro zna da čovjek nema nikakve veze s rasizmom, kao u ostalom i Hrvati nemaju nikakve veze tijekom povijesti pa ni danas sa rasizmom pa ja ću vam reći ja i vaš sugovornik ante prkačin i ja i Josh Imunić imamo da se dide na stotine prijatelja Srba. I to pripisati bilo kome od nas je stvarno ona najveća moguća sramota i laž. Josh Imunić je jedan prekrasan čovjek koji je samo u srcu imao Hrvatsku i njegova ljubav prema Hrvatskoj veća je od kugle zemaljske. E, recite nam u kojoj mjeri, evo još jedno pitanje za vas, je li se možda mogao Hrvatski nogometni savjet malo bolje potruditi u obrani Šimunića, a u krajnjoj liniji je li to mogli, jesu li to mogle učiniti hrvatske vlasti? Ma naravno da se to očekivalo da svi više napravimo, međutim pokazalo se koliko smo razjedinjeni, koliko nikome nije stalo do istine, koliko smo stvarno uživali u nesreći tog jednog čovjeka. Pa šta očekivati od ove vlasti? Od nje nisam ni očekivao. Od HNS-a sam očekivao naravno više, ali očekivao sam daleko više i od HDZ-a i od svih stranaka koje bi trebale biti stvarno ono, ono prava suština hrvatskog naroda i, i vođa tog naroda. I Do, na znaš, kraju, to se nije dogodil. da, i na kraju uh, ministar Jovanović prijavio je Šimunića H Hrvatskom olimpijskom odboru. Uh, kako vi gledate na tu prijavu? Ma to je samo nastavak njegove antihrvatske politike. Pa čovjek koji u prva tri mjeseca, u prvi sto dana vlasti napadne sve ono što je najhrvatskije u hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Koji napadne Maticu Hrvatsku, Hrvatsku biskupsku konferenciju, koji napadne Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, Hrvatski nogometni savjez i najhrvatski nogometni klub, građanski nogometni klub Dinamo, sve govori o sebi. On ne zaslužuje ništa. Nije Jovanović glavni krivac za to. Glavni krivac smo svi mi, Hrvati, koji smo dopustili da se to dogodi. Hvala vam lijepa najavljanju, gospodine Marčinko. Hvala i vama, sretno vam. Ti... Kako bi Jovanović postupio drugčije negoli tako kako je postupio? Kad je nas od Franje, pa, pa Franjo Tuđman je prvi koji nije dao da se stvari raščiste prva ljubav zaborava nema. Ipak je njegova prva kapa na glavi bila partizanka. Doduše, on je jedan od rijetkih partizana koji se pokajao za svoje partizanstvo. Jovanovića si doveo u poziciju da u skladu sa hrvatskim zakonima i hrvatskim običajima da povuče taj potez. Ja ne bih uopće Joa Šimunića branio na, na ovakav način. Pa čovjek koji igra u obrani, koji onako vješto barata loptom, i koji barata jezikom. On ima u glavi. On je bio svjestan posljedic, mogućih posljedica Ja sam 99% siguran da je on tog bio svjestan. Ja sam isto tako siguran da se njemu ta, ovo to što je tad učinilo, učinio, da se to njemu vrtjelo u glavi da se on pripremao za to. Postoji jedan političar na, na koga me, ovaj postupak Đoa Šimunića podsjeća. Političar koga diče i slave, koga ja ne volim ali je povukao u svojoj karijeri nakon niz zala i zločinac je i zlo je. Ali imao jedan momački potez. Riječ je o Josipu Brozu Titu. Koji je to brozo momački potez? Trebaju ga tužiti, da budem kratak. Trebaju ga tužiti, on piše pismo Đuri Đakoviću i kaže, druže Đuro, ja se neću braniti da nisam i ne znam, nego ću reći, vaš sud ne priznajem, hoću sud partije. Đo Šimunić je znao što mu se sprema, Đo Šimunić je znao da kad se 20 godina u ove hrvatske države, ne Jugoslavije, Teše jedno te isto, da su partizani dobro, unatoč tome da su mršić Šljivančan i Radić sa Titovkama u partizanskim odorema ulazili u Vukovar, unato činjenici da smo mi u odorama kakve su nosili Rafo Boban i Jure Francetić branili i stvarali Hrvatsku, unatoč svemu tome stanje koje mi učimo svoj narod, specijalno mlađe generacije, takvo kakvo je, ko je u stanju sada u roku mjesec dana promijeniti nešto što se preko 20 godina stvara, gotovo nitko. Ja sam uvjeren da je to jo Šimunić znao, on je za mene vitez, on je mislim da sam pronikao da sam shvatio što je u čovjeku proradilo, svjestan je bio da će posto 99 pasti, da, da, može stradati gore nego što je stradao, međutim hrvatsko srce i osjećaj za pravdu i poštenje je proradilo, rekao je gnjide jedne, vi ćete meni pljuvati po najvećim hrvatskim vitezovima, e za dom spremni, e mene taj za dom spremni uopće ne zanima, ali ako on asocira na Rafu Bobana i na Juru Francitića, onda sam za dom spreman, ja sam za dom spreman apsolutno, ali onda sam spreman i tako pozdrav. E, gospodine Brlekoviću, e, osim e, ovog što se događalo sa Šimunićem, mnoge u Hrvatskoj je brinula jedna najava koja je umeđu vremenu na sreću propala, a to je da su nam skoro zabranili e, e, da igramo u kockastim majicama u Brazilu. Što znate o tome? Pa to je, to je, samo nastavak ove priče o za dom. Šimunić na jednom riječu nije, nije rekao za dom spremni, nego samo za dom. I to moramo reći. A onda je onih 15.000 tisuća gledatelja tamo odgovaralo spremni. To znači da ovaj praktički onda cijeli, prema, barem prema odluci FIFA i KASA, onda svi oni ljudi e, svi oni ljudi koji su bili ovoga na stadionu tih 15.000 ljudi su zapravo ovaj e, šovinisti pa, pa čak i e, ja sam pročitao sumarno ovoga izvješće Kasa o ovoj presudi kaže se ne kaže se da je Šimunić fašist ali da je jednim šovinističkim a, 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 izjavama a, uvrije, mogao i uvrijedio je osjećaje a, drugih ljudi koji žive u hrvatskoj ali to znači da a, se to onda odnosi na sve one koje za, i još se kaže zajedno sa publikom sa publikom znači znači ovaj ta, ta na neki način ta presuda se proširuje i na one koji su zajedno a, sa šimunićem sudjelovali u, u proslavi te pobjede na taj, na taj način e, a ovo je sad samo nastavak priče te priče iz, iz ciriha i lozane kad su nas već uspjeli e, e, ovaj nam, nametnuti taj teret i tu hipoteku da na našim e, utakmicama pa čak i utakmica reprezentacije ima nacionalističkog orgijanja onda na neki način i ovi kockasti dresovi e, asociraju na šahovnicu a šahovnica znamo isto tako e, nije nastala koliko ja nisam povjesničar ali mislim da je bila prije ndh i poslije ndh pa zašto bi onda ti hrvati je to prije. tako je pa zašto bi onda ti hrvati igrali u najljepšim dresovima na svijetu prema općoj ocjeni kad oni na neki način asociraju ovaj, na šahovnicu znači i tu su ali nam sva sreća pa naravno da su nam smještali pa i nije to pa zna se ko nama smješta nama a smiješta... ljudi našu priču na Evropa nije kriva, ovo izvolite. hoću reći, nije taj veliko srpski lobby toliko, a, toliko pametan, ti njihovi e, istaknuti e, eksponendi kao što kao je taj Bari Litić. Oni samo koriste ono što gospodin Prkačin ovdje kaže. Našu rasjedinjenost, našu, našu, našu nezainteresiranost, našu, našu apatiju i naš, ili sam ne znam e, e, koji nam je vrak došao. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Na zahtev mnogobrojnih gledatelja bujice, iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i cijelog svijeta gdje nas Hrvati gledaju, odlučio sam u znak protesta napraviti jednu posve otvorenu emisiju o hrvatskom nogometnom reprezentativcu, kapetanu Dinama i istinskoj legendi Josipu Joe Šimuniću. tim povodom i povodom skandalozne odluke arbitražnog suda u Lozani, večeras u Bujici razgovaramo sa dva gosta. S nama u studiju Bujice je general Hosa Ante Prkačin. Gospodine Prkačin, dobra vam večer. I vama dobro večer. E, gospodin Prkačin će nam nešto više reći e, u onom ideološkom smislu o tome što zapravo znači taj pozdrav za dom spremni i koje je po njegovoj procjeni sve A smo li se ja zahvaliti prvo. Da, da, možete. vas zlogosti kažu hvala što ste me zvali, ali ja se istinski zahvaljujem. Gostao sam puno puta, na puno mjesta, puno tema, ali ova tema i, i ovaj događaj me jako zanimaju i sretan sam ovo komentirati, sudjelovati u ovoj emisiji. Hvala vam što ste došli. S nama je i bivši dopredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, ugledni odvjetnik, gospodin Ivan Brleković. Gospodine Brleković, dobro večer i vama. dobra večer, hvala na pozivu. Gospodin Brleković je inače poznat po tome, a to naravno drugi novinari ne znaju, da je sudjelovao u točno sedam sporova pred istim sportskim arbitražnim sudom i zamislite molim vas brleković je dobio čak šest od tih sedam sporova ali da sad ne reklamiramo njegov odvjetnički ured idemo mi fino na prilog kolegice karmele bebek Iskrena proslava pobjede nad Islandom kapetana Dinama i jednog od stupova hrvatske nogometne reprezentacije Đoa Šimunića na kraju je koštala odlaska u Brazil. I dan danas se divim tom čovjeku koji je ostao sam. Svi smo ga izdali. Nogometni savez, političke stranke, naša vlast, ratne udruge, svi smo izdali čovjeka koji je samo rekao ono što smo svi mislili. Unatoč žalbi Šimunićevih odvjetnika i posve solidnoj pravnoj argumentaciji, sportski arbitražni sud u Lozani ipak je potvrdio kaznu FIFA od 10 utakmica suspenzije. Zbog čega bi karijera ponosnog Djoa sada mogla i završiti. Te odluke tih komisija i arbitražnih sudova samo su rezultat onoga kako se mi odnosimo prema i svojoj povijesti i prema sebi Sajman, prema svojoj sadašnjosti, prema svojoj budućnosti i u tom pravcu smatram da je Josh Imunić je samo ispao kao jedan simbol jedne situacije do koje mora doći prije ili poslije. Kad jedan borac na nogometnom terenu, kad jedan čovjek koji daje sve tamo gdje se on bori, a to je nogometni teren, kaže u zanosu pobjede, a zašto ne bi? Kaže za dom, nego za što, nego za dom. Odgovara masa ljudi spremni, a on biva kažnjen kako ne bi nitko bio kažnjen osim Hrvata. Slučaj Šimunić je završio pomom sudu očekivanim epilogom i to iz razloga što je stvorena jedna vrsta atmosfere linča, tjeralice protiv Šimunića u određenim medijima i same činjenice da su kao eksperti Fifinoga sudišta zapravo nastupili određeni povjesničar ili takozvani stručnjaci koji su inače poznati po ideološkom sektaštvu i argumentaciji same presude, čini mi se, navodi se, određena literatura u drugom svjetskom ratu koja predstavlja objektivno jednu vrstu prom, protuhrvatske promidžbe, a ne ozbiljne historiografske literature. U Fifi su toliko rigorozni da su čak Šimuniću zabranili i odlazak na stadione na kojima će u Brazilu igrati naša nogometna reprezentacija. Pristup utakmici, pristup terenu, šta je on atentator, šta je Al-Kaida? Što je on da ne smije doći blizu terena kao da je pobio ko zna koliko ljudi? Ja sam siguran da gospodin Šimunić nije imao ni zle, ni nečasne, namjere da je nastupio u domoljubnom zanosu. Taj pozdrav je zapravo benigna, posve benigna stvar i ne predstavlja ništa fašističko. U slučaju Šimunić zapravo nisu ključne konotacije pozdrava za dom spremni, nego je to jedan od odličnih primjera društvenoga licemjerja, više stru, dvostrukih kriterija gdje s jedne strane se demonizira i traži inkvizitorski obračun sa svima onima koji posežu za simbolikom ustaškoga pokreta i nezavisne države Hrvatske. A s druge strane, isti ti svakodnevno u hrvatskom javnom životu oživljavaju jugoslavensku komunističku ikonografiju, bez obzira na njezinu hipoteku zločina i bez obzira kako se to, kako to oživljavanje, te ikonografije doživljavaju žrtve komunističke vladavine. Najveći dio hrvatske javnosti, i ne samo one nogometne, čvrsto je stao uz Šimunića. Među prvima je to učinio general Hosa Ante Prkačin, koji dobro razumije što je Šimunić htio reći u Maksimiru. Kad to kaže Joe Šimunić, onda to držim odrazom i izrazom hrvatskog prkosa i hrvatskog ponosa. Dom, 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 Australski Hrvati u nekim segmentima znaju bolje nacionalnu povijest specijalno od 1941. do 1945. nego što je mi znamo ovdje. O samome pozdravu za dom spremni svoje mišljenje ima i nekadašnji hrvatski ministar unutarnjih poslova. Taj pozdrav govori sam za sebe dom, domovina. Biti spreman znači braniti ga u slučaju opasnosti, biti vezan uz njega kao što čovjek može i mora biti vezan u svoju domovinu. Onaj ko to osjeća, ko to ima u srcu i duši, ta će lako razumjeti da za dom spremni znači spreman sam braniti domovinu, a pokazati to, mi smo, nažalost, ili na sreću, kako god hoćete, Hrvati imali prilike kroz svoju povijest pokazati to tisuće puta. Zanimljivo je da je uspored osvjećanjem suda u Švicarskoj u Splitu otvoren spomenik devetoj bojni Hosa, vitez Rafael Boban, čiji je ratni pozdrav glasio za dom spremni. Na otkrivanju tog spomenika bio je i Anto Đapić. Ispada da su Josh i dobar da najbolje godine svoje karijere životne daje u borbi za promociju i, i ugled Hrvatske igrajući nogomet. Dob, nije loše kada i pogine 5, 46 dragovoljaca samo sa područja Splitske županije u obrani Hrvatske sa potrebom da dom spremni, ali kada se to želi poštivati i cijeniti i nikoga time ne vrijeđati, onda izlaze iz rupa razni Pusići, Teršelići, Jovanovići i da ih redom sad doga ne nabrajam i vrijeđaju sve nas zajedno, mi ćemo tome trebati stati na kraj. Mi možemo, hoćemo i moramo biti za dom spremni. I kome gotovo smeta, taj ne razumije što je to hrvatski narod i što je obrana hrvatske države. Na otkrivanju spomenika u Splitu bili su i predstavnici aktualne vlasti, a među njima i socijaldemokratski gradonačelnik Ivo Baldasar, koji ne vidi ništa sporno u cijelom događaju. Ja mislim da svima služi na čast da se sjetimo svih onih koji su poginjali, koji su dali sve što su mogli dati za, za Hrvatsku državu, za Republiku Hrvatsku i ovome ratu i onim prošlim ratovima. Gradonačelnik Splita